Sve vas lijepo pozdravljam. Htio bih se osvrnuti na jučerašnji dan i na izjave koje su dolazile iz Srbije, znači od njihovih najvećih dužnosnika, od gospodina Vučića, premijerke Brnabić, pa i ministra Vulina, gdje su se okomili na Hrvatsku, nazivajući nas najpogrdnijim imenima koje smo čuli 90. godina. Kod njih se ništa nije promijenilo što se tiče retorike, ni u politici, ali ni u medijima. Znači, bilo kakva inicijativa s hrvatske strane se naziva ustaškom, spominje se Jasenovac, spominje se srpska nejač, klasične srpske laži koji koriste već 70 i nešto godina. Plenkovićev novi suverenizam koji je jučer pokazao u Briselu na tiskovnoj konferenciji trajao je jedno 6 sati. Aleksandar Vučić jučer u 23 sata ima tiskovnu i govori da neće biti zaustavljena nafta preko Janafa iz Hrvatske prema Srbiji, da će to produžuje se za još mjesec dana. Toliko o Plenkovićevom novosuverenizmu, znači ne odlučuje Andrej Plenković o ničemu, to može prodavati hrvatskoj javnosti, on sluša Europsku uniju. Šta Europska unija kaže, on to tako radi. E, sada se vratim zapravo, briga me za Aleksandra Vučića, za njihovu politiku, vrlo dobro znamo tko su, što su i kako nam misle. Mene zanima moj premijer, naša vlada i što mi radimo. Na moje inzistiranje o ratnoj odšteti, premijer Plenković nije se udostojio niti odgovoriti. Toliko o njegovoj brizi o hrvatskoj državi. A da napomenem, tu sam tražio ratnu odštetu za logoraše, tražio sam ratnu odštetu za pokradena blaga Hrvatska. Samo da se sad vratimo na Janaf i na naftu koja je u Europi će biti i narednih godinu dana tema. Našu naftu iz Đeletovaca Republika Srbija je krala 6 godina. Nitko nije isporučio račun Srbiji što je krala naftu 6 godina da netko to plati. Recite mi koja bi to država na svijetu dozvolila da joj se krade s njezinog teritorija, odvozi se u drugu državu i ništa se ne dogodi. Nisu samo krali naftu iz Đeletovaca. Posjekli su nam šume, šume Đerga i šume Spačva, druge šume po Banovini, odvozili su drvo u Srbiju. Nema računa od hrvatske države za ratnu odštetu. Čak šta više, krali su nam i konje iz Lipika, znači jedne obične konjokradice, bi rekao da je vlast u Srbiji, jer su i konje krali. Nikad nitko nije isporučio račun za ratnu odštetu. A to Plenkovićevo, koje je tu sad na zadnjem aktualnom satu, gdje je on rekao da je zapravo koalicija sa SDSS-om, njega će koštati 1-2% na rejtingu HDZ, ali zbog dobrosusjedskih odnosa i radi pomirenja. Pametan čovjek radi kuću na stijeni, a ne na pijesku. A ovo što Plenković radi sa SDSS-om, to je gradnja kuće na pijesku, to samo lud čovjek radi. Jer to se sad vidilo, evo, samo da se zatvori naftovod zbog ruske nafte, koja je cijela Europska unija dala sankcije osim jedne države, a to je Srbija. I odmah vidimo kakva ta njegova gradnja kuće na pijesku se poruši u sekundi. U sekundi. Znači, koalicija sa SDSS-om je trebala biti da se raščiste odnosi, da se isporuči ratna odšteta, da se nađu nestali, da Srbija prizna krivnju za rat, onda se ne bi događale ovakve stvari kad je u pitanju i nafta i bilo što. A sad vidimo koliko Srbija zapravo ovisi o Hrvatskoj. Sva njihova nafta ide preko Janafa, dolazi ovdje. Znači, postoje mehanizmi da se pritisne Srbiju da plati ratnu odštetu i sve. Ali, ako vi ne podnesete niti tužbu, onda nemate što ni tražiti, onda ste se zapravo odrekli svoga bogatstva u korist Srbije. Jel ima bilo koji premijer pravo na to da se odrekne u ime hrvatskog naroda ratne odštete? Ja mislim da nema. Da je hrvatski narod sigurno želi da Srbija, koja je izvršila agresiju na Republiku Hrvatsku, da plati odštetu za sve što je napravila, sva zla i svu krađu koja je počinila. Evo, pitajte slobodno što imate. Ja bih se samo osvrnula na ovo što je rekao
kakva je večerašnja sjednica antikorupcijskog vijeća? Može li Dragan Kovačević biti jednostavni svjedok kao uskog optuženika? Premijer kaže da ne i da se oporba odužila i da sve to skupa ispalo javno čemerno. Jad, čemer i tuga je ova vlast. To izgovara Andrej Plenković. Iako je to meni isto bilo gadljivo tamo, nisam ni došao na antikorupcijsko vijeće, bio sam na odboru za Ustav i Poslovnik jer sam tu htio vidjeti kako će HDZ pokušati izigrati bilo što. Jad i čemer je da sjede u Saboru ljudi protiv kojih se vode krivični postupci. Jedan od njih je i Milošević koji je bio njegov potpredsjednik vlade. Kako nema ista mjerila za sve? Ako se protiv Dragana Kovačevića, a vodi se postupak radi Janafa, tako se vodi postupak i za gospodina Miloševića i još par saborskih zastupnika HDZ-a, onda mora imati ista mjerila za sve, a ne da on kaže da je ovo jad, čemer i o, a ljudi jadni, čemerni mu sjede takvi u Saboru. Znači, tu se vidi da on nije dosljedan, da zapravo manipulira sa činjenicama i pokušava vrlo vješto u hrvatskoj javnosti sebe prikazati kao nekoga borca protiv korupcije, a ljudi protiv kojih se vodi postupci su dio njegove većine.